Drage gledateljice i gledatelji, ovoga puta smo malo otišli ze studija kanala Re i smjestili se u jedan sjajni improvizirani studio. Razlog je više nego dobar, razlog je jedinstveni, pa možemo reći u Hrvatskoj, a svakako i u Europi, a to je jedan glazbeni, dječji glazbeni festival Neki novi klinci. O kakvom se točno festivalu radi, reći će nam prije svega naš domaćin ovdje u Primorsko-goranskoj županiji, a to je resorna pročelnica gospođa Dragica Marađ. Dobar dan. Dan. I glavni odgovorni krivac za sve ono što se događalo proteklih 18 godina, a kad govorimo o projektu gotovo 40 godina, a to je Božidar Darko Majstorović. Poštovanje i dobrodošao. Kako ste? Odlično, svim sam s djecom i dobrim ljudima, odmah moram biti dobro. Sjajno. Ajmo mi krenuti odmah u sridu, nećemo festivala, hoćemo onome punom ljepšimo, to je Županija prijatelj djece. Nedavno smo dobili taj naziv, taj epitet, zašto i zbog čega? Tako je, prije nešto više od mjesec dana županija je dobila počasni status Županija prijatelj djece. To je rezultat niza brojnih aktivnosti koje su se posebno intenzivirale posljednjih 5 godina, gdje se županija direktno uključila kao inicijator, kao koordinator brojnih aktivnosti usmjerenih kvalitetnim životu i odrastanju djece. Uh-huh. To je napravila normalno u suradnji sa gotovo svim jedinicama lokalne samouprave na tom području. Znate da smo prošle godine stekli status Gorski kotar prijatelj djece, po čemu smo jedinstveni u Hrvatskoj. I ove godine smo dobili taj status koji je jedno lijepo priznanje, ali i velika obveza. Jer normalno da sad moramo raditi još više, još bolje, ne bismo li razvijali sve te aktivnosti koje se tiču upravo pozicije prijatelja djece. A da smo stvarno županija prijatelja djece, potvrdit ćemo već i ovoga vikenda u subotu, nedjelju u Novom Vinodolskom i Crikvenici, kad će se održati 18. godinu... Evo, 18. godinu festival Neki novi klinci, gdje su sudionici isključivo djeca. Znači, djeca rade kao voditelji, kao zbor, kao orkestar, znači sve ono što se događa na festivalu rade djeca. Normalno da su učitelji uključeni u to koji su pripremali tu djecu. Ja moram reći da je jako važno i to što su to djeca koja uglavnom pohađaju glazbene škole, pa to njihovo predstavljanje nije ta samo jedna godina, nego to je rad godinama. I prelijepo je vidjeti mlade ljude kada znaju što rade i kako to izgleda. Djeca se tome jako raduju. Važno je da recimo imamo natjecatelje iz cijele Hrvatske. U natjecanju je uvijek samo 12 pjesama. Imamo dječji i stručni žiri po 5 članova. Prva večer je u Novom Vinodolskom, druga večer je u Crikvenici i u finalu pobjeđuje samo jedan. Svi ostali su drugi, svi drugi su zadovoljni. Pobjednik znači dječjeg žirija i pobjednik stručnog žirija. Kad se vratite malo 18, odnosno 17 godina u povijest, kako je sve krenulo, odakle je ideja da se ovako nešto napravi i pokrene? Pa s obzirom da ja ove festivale radim već 40 godina. Radim, 10 godina sam radio na Hrvatskoj televiziji, u to vrijeme sam radio Modri biser Rovinja, Mali jukebox. To je jedinstven festival ne samo u Hrvatskoj, nego u cijeloj Europi. Mislim da bi bilo sjajno vratiti te sjajne dane festivala i na televiziju, jer nismo mi prošli samo kroz Hrvatsku kao pjevači, kao svirači u orkestru, nego to su prelijepa druženja koja su ostavila mnogo traga u dječjoj glazbi, a kasnije mnogi ti mladi glazbenici su danas profesori glazbe. Mnogi sviraju u našim poznatim bendovima ili sviraju po kulturno-umjetničkim društvima. Glazbena škola je ta koja promovira klasičnu glazbu, a mi to pokušavamo na neki način promovirati kroz ovaj projekt. A županija je ta koja pomaže ovakve projekte, istaknuli ste i na preskonferenciji da je u biti to zadaća županije i vas kao odjela. Tako je. I da promičemo, i da potičemo, da koordiniramo, da pratimo financijski, da budemo nekakva logistika, da u stvari to je onaj ljepši dio posla. Uključiti se u nešto gdje u stvari pokazuješ kakve krasne talente imamo, a kud ćeš ljepše nego kad pokazuješ dječje talente i kad pokazuješ jedan krasan pedagoški rad koji se s njima radi, jer to nije samo otpjevati pjesmu. To je dugogodišnji rad, kao što je profesor rekao, tu je mnogo ljudi uključeno, na čemu im doista ja želim i u svoje ime čestitati ime županije i raduju me sve buduće aktivnosti koje će se ticati vas.
Često, naravno, u vašem poslu se susrećete sa seniorima. Ovo su oni najmlađi juniori, morčići ili kako god ih nazovemo. Kažete kako vas oni inspiriraju, da su toliko puni ideja, da toliko žele raditi, pokazivati se svijetu. Ovo je stvarno primjer da to i vole raditi i žele. Da, evo, upravo kao da ste mi misao čuli, jer sam slušajući ih razmišljala kako ću im organizirati nekakvo događanje u nekom od naših domova za starije, gdje će oni prezentirati svoj rad i gdje će sigurno uljepšati cijeli dan tim našim korisnicima kad odu. Upravo sam sad to planirala kako ćemo već od jeseni nešto tako dogovoriti. Evo ga, već je prve ideje pale. Ajmo mi odmah krenuti, vidim da su oni nestrpljivi ovako, jer oni najviše vole svirati, pjevati. To smo i čuli i vidjeli. Prvu skladbu koju ćemo čuti, koja će biti i s čim će nam se predstaviti? To je pjesma Osmijeh, a moramo vidjeti kod njih malo i osmijeh. A osmijeh je tu već prisutan. Skladbu je napisala profesorica Slađana Čolović. Ja bih rekao i moram to potencirati da je to jedan mladi glazbenik koji jako puno radi s djecom i pravi velike rezultate danas u glazbenoj školi u Rijeci. Pa sjajno, ajmo ih čuti. Izvolite. Sjajno. Koliko, ja sam vidio da je ono stvarno što ste vi rekli da je uživo najbolje. Upalile su se kamere i one su to sjajno odradile. Da. Jednostavno ta djeca vole uživo, kako ste sami naglasili. Djeca sigurno to vole uživo jer djeca nikada ne zakažu. Djeca uvijek na festivalu daju maksimalno od sebe i ako su pripremljena kako treba, nikad ne može biti loše.
Pročelnicu smo zamijenili suradnicom na projektu Slađanu. Slađana, pozdrav i dobrodošli. Dobar dan. Kako ste? Odlično. Je li ovo bila sjajna izvedba? Dobro, sve onako kako Oni ste planirali? Oni su sjajni, da, da. Uh-huh. Kako radite sa tom dječicom i koliko dugo godina već radite na ovom projektu? Pa na ovom projektu sam radila pre 10 godina dok sam bila učiteljica u glazbenoj školi u Crikvenici. Onda sam otišla u Rijeku i sad sam se u principu lani manje, a sad od ove godine opet vratila. I moram reći da mi je to jedno veliko veselje raditi upravo to kad pjevaju. Mislim da je super da ih učimo da rade uživo stvari, jer to je ono što se radi. Ne mogu, zašto ih ne podržati u tome da nastupe ono što dobro rade. Vas sam to htio pitati, koliko je teško iz dječice koja su spontana, koja ne reagira uvijek onako kako odrasli reagiraju, koliko je teško njih izvući tu uživu emociju? Zna ponekad biti vjerojatno nekih greškica, malih, sitnih, ali to je ono što donosi jednu dodatnu dražu simpatiju. To je baš u principu nebitno da će nešto se napraviti u samom trenutku greške ili ne. Ono što je najvažnije je ta energija, da se oni dobro osjećaju dok to rade. A osjećaju se dobro ako mi tako ih potičemo da budu svoji, da se vesele i šta je na kraju krajeva greška, jel? Baš to, da. Nema grešaka kada se radi sa djecom. Kada kreću pripreme? Vjerujem da to nije projekt od 30 dana. Ovako, prije svega, rekao sam da djeca su to iz glazbene škole koji godinama sviraju. Kažem, ponovit ću da... To je vidimo, recimo, to je vidimo. Tu su djece koje mlađi koji sviraju, ne znam, godinu, dvije dana u glazbenoj školi, evo neki sviraju i 8 i 9 godina u glazbenoj školi. Znači, mi tu djecu obrazujemo godinama, a same pripreme festivala krenu odmah poslije nove godine. Mi odabiramo i prije svega koje su to pjesme, a s obzirom da su pjevači iz cijele Hrvatske, mi uvijek imamo veliku suradnju sa svim zborovima u Hrvatskoj, tražimo prije svega soliste, ali s obzirom da je to i surađujemo sa tim zborovima, surađujemo odmah u tom trenutku i sa skladateljima i voditeljima zborova, puno je tu ljudi uključeno da bi se to napravilo kako treba. Uh-huh. Ima li interes kod djece danas za pjevanjem, za bavljanje glazbom? Koliko ih to interesira pored mobitela, PlayStationa i svega što smo čuli u ovoj uvodnoj grobi. Jeste smijeli, pjesmu napisala pre 10 godina, a tek je sad PlayStation u biti ovoga. Dobro, bilo ga i pre 10 godina, ali sad je ono baš živuća još pjesma. Pa mislim da djeca su uvijek djeca ista. I bilo gdje su djeca ovoga djeca, da ih uvijek traže nešto gdje se mogu izraziti, da ih pustimo malo da budu slobodni, kreativni da i svojih. Ne moramo ih stalno držati u nekim ovoga pravilima i to onda najljepše kad oni rade po svoju. Koliko djece je prošlo kroz festivale sve ove godine i neka poznata imena smo čuli, isto su bila, vi ćete doduće reći pre 4-5 godina, međutim bilo je to pre 10 i više godina. Pa prošlo je kroz ovaj festival već 400 djece, što glazbenika, što pjevača. Mislim da su djeca svih tih godina uvijek bila dobra. A da li se može ići naprijed i da to uvijek zazvuči bolje? Da, jer našim iskustvom, našim učenjem, ja sam evo učitelj 43 godine i svake godine učim i ovog trenutka kad s vama razgovaram, učim što bi trebalo i kako da se to poboljša. Sretan sam jer je tu mlada profesorica koja donosi svoje neke nove ideje koje ću ja vrlo rado podržati, to jest ja ću poslušati mlade ljude kako bi trebalo danas to zvučati. Jer moja priča kako je to bilo prije 40 godina, ovim mlađima ne mora biti toliko interesantna. Ali kako danas to radimo je sigurno vrlo interesantno. Znači li to da imamo nasljednicu vaše ovdje kraj sebe ili? Mislim da imamo sjajnu nasljednicu. Bit ću presretan učitelj koji će prepustiti mladom čovjeku koji to kuži i hoće raditi. Moramo se raditi na sve ovo, uz ovo mora se raditi, tu nema, ja mogu pričati kako se to treba napraviti sve, ali vi morate tokom cijele godine raditi ako hoćete dobar rezultat. To je to. Sjajno, čut ćemo drugi glazbeni broj danas koji je na rasporedu, što ćemo čuti, ko su solisti, od kolege. Pjesmu, plešimo, pjevajmo, znači Zelda Bašić, Imran Duraj i Kiara Pečever su naši svirači iz pratećeg benda, odlični svirači svi glazbeni. I oni će naravno biti uživo, oni je tako i u Novom Vinodolskom i u Crikvenici. Oni su uživo i predstavit će se u svom programu, a Sara Mehmedović će nam to otpjevati i Antonija će ju malo podržati. Postere se snijeti.
Super, bravo, bravo, bravo. Čista petica. Čista petica. Čista petica, moramo još neke tehnikale spomenuti, čisto ljudima objasniti. Dakle, Novi Vinodolski subota od 21 sat, nedjelja, nedjelja isto, Trikvenica, 21 sat. To je finalna večer. Finalna večer. E, kako je to raspoređeno? Djeca se prijavljuju, kako, na koji način? E, imate vi neke interne prijave među vašim učenicima? Ja ću reći ovako, to radim jako dugo, ja već imam velike suradnje, pa ciljano idem na neke gradove, jer nama se uvijek puno više djece javi nego mi možemo na festival. S obzirom da je u natjecanju samo 12 pjesama, onda mijenjam te gradove. Mogu reći da su mi je Rijeka uvijek na prvom mjestu, Crikvenica, Novi Vinodolski, a onda su tu i Zagreb, i Karlovac, i Osijek, bilo je, kažem, djece iz cijele Hrvatske, Kutina, iz cijele Hrvatske, ali moramo kombinirati zato što je puno veća prijava nego mi možemo. E, ko bolje sluša, dječaci ili djevojčice? Ko su onako bolji učenici? Ako iz mogu vašeg se iskustva braniti šutnjom sad. Možete, ali svi profesor, su moji, ali znate kako je to kad ja sad kažem, ne, svi su odlični, jednaki, to super. Ko su bolji učenici? Ma, djeca su sva dobra, međutim, ja imam iskustva, s obzirom da imam taj mladi jedan bend koji funkcionira sad u Hagu već 4 godine, to je grupa Luminize, nekako su mi cure ostavile malo više traga u svemu tome, jer mislim da djevojčice su spremne na puno više rada nego dečki. Dečki imaju onu jedan pogledajte trenutak. Kako okay, mora pogledajte kako ubaciti, morat ću se sad ubaciti. Ja ću se morati vjerojatno braniti poslije svega ovoga, ali je činjenica da djevojčice znaju biti vrlo, vrlo ozbiljne u tome.
Još mi je ostala jedna enigma u cijeloj ovoj priči. Evo, vidjeli smo, malo smo se poslužili sa YouTube-om, ima krasnih snimaka i one himne, neke novi klinci i svega, ali pjesma mene baca nekako na Balaševića, jer ste možda tamo izvukli te neke novi klinci, naslov festivala, pa, ili nema veze s tim? Moram priznat da nema veze da s tim, nema veze. Nema veze. Možda ono od vas izvuklo tu pjesmu, ne? Pa, s obzirom da su godine su i života i rada, tako nećemo reći baš otkud. To u svakom slučaju neki novi klinci je projekt. I uvijek ima nekih novih klinaca. Uvijek to ima je novih klinaca. Najbitnije za kraj još, kakvi su planovi za budućnost? Budućnost je da će učitelj stari sve više prepuštati to mladim ljudima, to je prije svega profesorci Slađani, koja se pokazala kao odličan profesor, čovjek kojega interesira glazba i rad s djecom. Ja moram priznati da svih ovih godina nisam baš susreo puno ljudi koji hoće stabilno raditi u tome, jer to je veliki posao. Lako je to sa strane vidjeti, djeca su dobro odsvirala, odspjevala, međutim tu predstoji puno, puno posla. Hvala vam puno na gostovanju što ste nam doveli ovu krasnu djecu ovdje da nas uvesele. Naravno, veliko finale je subota i nedjelja, Novi Vinodolski i Crikvenica. Još puno godina uspješnog rada, naravno da nađete one koji će nastaviti ovaj prekrasan rad. Hvala i vama što ste nas pozvali. A mi ćemo naravno za kraj čuti jednu izvedbu od Roda Stewarta, I Don't Wanna Talk About It. Izvolite.